Mi, ja ću vam reći jednu stvar, zadnji stranac koji je došao Clayton, naravno mi smo ga doveli ovdje na stadionu upravu, doveli smo ga, pokazali smo mu naš hotel, pokazali smo mu igralište, on je na internetu vidio Dinamove trofeje i nastupe u Europi i došao sa velikim ushićenjem. On je nakon 15 dana rekao, o Bože, gdje sam ja to došao? Svaka čast vašem klubu, ali gdje sam ja to došao? Možete si misliti, taj Fernandez ili Sudani koji su igrali pred 30, 40, 50, 60 hiljada ljudi, kad ovdje Fernandez nedavno na jednoj utakmici zabije dva gola, napravi preokret jer smo gubili sa 1-0, a on zabije dva svjetska gola i sad trebao bi se nekome okrenuti, trčati mu u veselje ili podijeliti sa tribinom, a on nema kome. Ili mijeniti kako je moguće da se to, jer vidimo da nemamo ni jednoga saveznika. Sve te silne pojave koje se ovih godina ovdje dešavaju na našem stadionu su ruglo i sramota za našu hrvatsku državu, a nitko to ne osuđuje. Nitko ne zagovara mir, nitko ne zagovara red i vi imate danas bjesomučno 90 minuta svake utakmice gdje naši sugrađani, gdje naša mladost, gdje naša djeca i unučad koji dolaze sa roditeljima, sa djedama i bakama, slušaju te uvrede i vidite da nema ni jedne reakcije, ni jednog elementa društva, bilo da su to mediji, bilo da je to politika, nego imate upravo suprotno, imate huškanje od strane politike i od strane medija. Znači oni koji su zaduženi za funkcioniranje države, a to su političari, to je vlast, to su mediji koji su korektivni faktor, oni su huškači. I ta situacija stalno iz trenutka u trenutak eskalira i to je ono zašto ja osobno i uprava nismo našli odgovor, niti mislimo da ćemo ga ikad naći. Međutim, nećemo se predati i dalje ćemo marljivo raditi i dalje ćemo se boriti kao lavovi jer ovo je nehumano što se nama dešava i nadamo se da Dinamo neće doživjeti teške trenutke jer oni koji ovo rade, njih ne interesira uopće Dinamo, njih ne interesira uopće grad Zagreb, njih ne interesira hrvatska država. Oni su zadojeni zlom, mržnjom i ne znam kako ćemo izaći iz te situacije, pogotovo kad kažem društvo nema volje da se time suoči. Drugi problem koji imamo i s kojim se naš klub suočava, vi znate da mi smo zadnjih godina govorili da smo mi drugi izvoznik igrača u Europi. Mislim da sada postoji jedna statistika gdje smo prvi izvoznik igrača u Europi mladih igrača. Naglašavam mladih igrača jer će uvijek, ali je tako nebitno da li smo prvi ili drugi, jer i jedno i drugo je spektakularno. Sada su i da mi od toga živimo. Naime, u strukturi naših prihoda samo 10% prihoda građanski nogometni klub Dinamo ostvaruje u Hrvatskoj. 90% prihoda ostvarujemo u inozemstvu od izvoza, bilo prodaje naših igrača, bilo igranjem i nastupima našim u Ligi prvaka, odnosno u Evropskoj lizi. I sada smo suočeni, znači, sa jednim diskriminatornim propisom koji su donesli UEFA i FIFA, a to je da igrači do 16 godina ne mogu potpisati profesionalne ugovore. Znači, igrač mlađi od 16 godina ne može potpisati profesionalni ugovor i to je mogućnost kada igrač može otići iz kluba za, što se kaže, bez jednog eura, odnosno za onu simboličnu odštetu za razvoj, ovisno koliko je proveo u klubu, a onda sa 16 godina igrač može maksimalno potpisati na 3 godine. Znači, od 16. do 19. godine, u idealnom scenariju, ako igrač i roditelji žele i menadžer, onda u idealnom scenariju do 19. godine. Vi znate da tada naši igrači završavaju omladinski staž i da u stvari su to tek mliječni zubi i on je onda izložen tržištu i klubovima u Europi, jednom gladnom tržištu od 500 miliona ljudi, jer samo članice Europske unije imaju 500 miliona ljudi. Možete se misliti koja je njihova glad i potreba za igračima, tako da će igrači odlaziti masovno u inozemstvo
i ne znam kako će hrvatski klubovi na to naći odgovor. Vidjeli smo do sada da je Dinamo uspijevao naći ovaj odgovor za to, za razliku od naših kolega i prijatelja iz drugih klubova. Međutim, to je nešto što će naš sport razoriti. Europa je gospodarski prilika za one koji su sposobni i uspješni, ali Europa za one koji su nemoćni, koji nemaju odgovore, je jedna opasnost jer je otvorila tržište i naša prava radna snaga, to jest naši mladi nogometaši, će bježati. Imamo tako, i upravo evo sada smo i u planiranju priprema našeg kluba. Zamislite koji je naš problem. Dobri Vijeko Guciću, ti si mi pao u fokus, gledam te. Neće nas, nijedna država ne daju nam igrati prijateljske utakmice. Nijedna europska država neće, ne daju nam radi naših tih divnih navijača, dičnih navijača koji traže izbore i koji su preuredili u svojim pohodima pola Europe. Ne možemo nigdje organizirati pripreme i ne da nam niko igrati prijateljske utakmice. A mi ponovo hoćemo u Ligu prvaka i ponovo hoćemo da naš klub bude u Europi bolji nego što je bio do sad. Prema tome, to je jedna nemoguća situacija. Ja moram ovdje biti egoističan i iskren. I mi ćemo se možda o tome razgovarati, ali ne na ovoj skupštini. Da ću ja otići, i to svojevoljno, jer neću imati drugog izbora.